Evo još jednom dobar dan svima, drago mi da ste došli danas malo pogledat ovu pokaznu vježbu. Ovo je ekipa koja je radila cijelo ljeto, nažalost nismo imali nikakvih natjecanja za njih, pa da im se barem nekak malo odužimo da napravimo ovo završno druženje. Tu su i ovi naši mlađi koji su također cijelo ljeto vrijedno vježbali. Odradit ćemo, znači mi imamo dvije ekipe. Jedna je DVD-a veliko trojstvo, jedna je DVD-a malo trojstvo. Svaka će pokazati dvije vježbe, odnosno dva puta će ju odraditi, kako se inače radi na natjecanjima. A nakon toga imamo malo druženje tamo uz hranu i piće i podijelit ćemo svima zahvalnice koji su cijelo ljeto marljivo radili. Evo, zahvaljujem i ovim putem još jedan put i roditeljima koji su ih cijelo ljeto vozili, podržavali itd. i sve su za nas ovdje s nama. Evo, tu su neki naši stariji članovi koji su došli dati podršku, drago mi da vas je skupilo. Načelnik je s nama ovdje i imamo našeg Željka koji će to sve fotodokumentirati, snimiti, da imamo i nekakve ustanove od svega toga, pa on to mogu i poslati kad bude htio. Inače, svi dobro znate, ovo je sve nova oprema. Ove godine smo ju kupili, sad ju krstimo, tako da se nadam da će nas dugo služiti, da ćemo i u narednim generacijama imati djecu koja će sa njom koristiti. A sad prepuštam njima, naš zapovjednik predvodi dalje ekipu. Bravo! Lijepo je kad se druži. Yeah.
Ajde, brže, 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 brže. A sad ću zamoliti predsjednika zajednice i načelnika da vam se obrate s par riječi i da udjele zahvalnice će svima. Evo ponovo, dobar dan svima. Hvala svima što ste se odazvali danas na ovoj našoj vježbi, ove naše vatrogasne mladeži. Pa prije svega pozdravljam vatrogasni podmatak, pozdravljam vatrogasnu mladež. Također pozdravljam i vas sve roditelje koji ste ove mjesece, jedno, dva, tri mjeseca vašu djecu dovozili ovdje na ove pripreme i vježbe ovog našeg vatrogasnog podmatka i vatrogasne mladeži. Pa evo za ovaj dan, još sam zaboravio reći, zahvaljujem se također i voditeljima koji su isto ovoga s njima sudjelovali u ovim vježbama, znači na onom jednom takmičenju. Isto također zahvaljujem se i načelniku općine Veliko Trojstvo koji nam sve ovo, da ne kažem, omogućio sa financijske strane i drugih strana što možemo ovako dobro raditi. A najviše evo zahvaljujem se tu i zapovjedniku vatrogasne zajednice općine Veliko Trojstvo. Sakrio se, da, Ivanu Trstenjak koji zbilja si dao najviše truda u svemu ovome. Jednostavno ima volju, da ne kažemo i talenat za to i što zbilja vodi ovu prekrasnu djecu, a lijepo je i vidjeti ovako toliko puno djece ovdje u općini Veliko Trojstvo. Ja se nadam da će još više djece biti, da ste svi vi mladi roditelji i da će natalitet još više narast. Evo da mi puno ne duljimo, evo, pozdrav još jedanput načelnika Marka Kutanjac, koji će vam udjeliti zahvalnice za ovaj trud i za aktivno sudjelovanje u radu vatrogasnog pomlatka i vatrogasne mladeži. Evo, hvala u ime vatrogasne zajednice općine Veliko Trojstvo. Hvala vam za ovu vježbu, tako da. Aj, djeca ga upoznala prvi puta. Evo ga, ja neću samo, ja ću vas sve skupa pozdraviti, čestita dječici što su evo uspješno položili ovu malu školu vatrogasnu i čestitat našim voditeljima koji su odvojili vrijeme da ih obuče. Evo, čestita vam svima od srca. Hvala. Evo Monika. Idemo po redu. Po redu. Prozivajte samo. Prvo nogometaš. Ana Marija Franjić. Snimam. Fleki, gdje si Fleki? Fleki. Roko Pavliš. Ajde Fleki, slika on. Lucija Pletković. Dobro. Fleki, odi bliže slikat. Odi Fleki, ne strami se.
Doroteja Pretković. Tih fotka ja snimam. Lea Turkaj. Morate gledati tamo. Lea! Dobro. Bravo, Lea, čestitam. Evo, pogledaj. Tih fotka je sam. Matej Pretković. Dođu tu samo fotke, pa ja snijem ono sve. Kristijan Pretković. Fran Rebić. Gabriela Klarić. Uvijek, Gabice. Bravo, Gabi, čestitam. Izvoli. Ne da se poslikamo. Bravo. Adela Kotanjac. Nika Vicelj. Luka, odi, ne srami se, Luka, odi Luka. Bravo, majstor. Sara Otvir. Marko Vedriš. Vanessa Petek. Hej! Maša Belačić. Ide. Jana Lovrić. Jana Vincelj. Dobre. Klara Belačić. Jan Rebić. Lana Pajdak. I Marko Otvir. Ajde Marko! A on je s velikim. Dobro je. Evo ovako, s nama su još bile Sara Kovač i Mija Behović. Danas ih nema, ali s nama su marljivo vježbale. Fabijan, ti si s velikima kao, bez brige. Patrik Bevandić. Patrik! Ajde! Svi, ja. Mihael Cupan. Svi, jedini dan ga će biti. Marko Wunderlich. Marko! Neto. Može i Karlo za njim doći. Zabavlja cure, da, da ne slušam. Ivane, da iduće godine vodiš na more. Karlo Wunderlich. Evo što tu stavio. E, sad će njima već ima ono obećanje da ih se vodi... A gledaj ove mlade vodite. Da ih se vodi... Ono Majdanđić. Da ih se vodi u Valoši. To možemo u zimi, sada kada. Marija Miloš.
Piše Marija Paula, ne moram se biti. Ona neće biti Marija, a? Marija. Paula. Znači mu mamu, gdje je mama? To nema otišla. Leon Pali. Lucija Trstenjak. Filip Pajdak. Luka Keres. Fabijan Đuranić. Da. Fran Majdančić. Ivane, pošpicali su ga. Anja Pogledić. Jana Marija Bujan. Ana. Ja, ona priča. I zahvalnice još našim voditeljima, znači Monika Rupa. Jedno i drugo. I Josip Osanec. Da. Josip. Sada da još napomenem, još su Ivica Kralj i Josipa Barunić jedno vrijeme radili s nama, imamo zahvalnice za njih i sa velikima je Mihael Benčak bio, on danas radi pa nije mogao doći. Ne može, to ništa. Nije se pokazao dobar. To je sukob interesa onda.